Gospodine, što želiš da učinim? Vi ste sol zemlji, ali ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti? Više nije ni za što, osim da se izbaci van i da je ljudi pogaze. Vi ste svjetlo svijetu. Nije moguće sakriti grad koji leži na gori. Ne žeže se svijeća da se stavi pod varičak, nego na svječnjak da svijetli svima u kući. Vaše svjetlo neka tako zasja pred ljudima, da vide vaša djela ljubavi, te slave vašeg Oca nebeskog. Moraš biti sol zemlje, sol koja spriječava svaku trulež, sol koja bljutavom jelu daje ukus. Jesi li ti sol? Sprečavaš li ti trulež u svojoj okolini? Jesi li otkrio što će Gospodin učiniti? Ako si ti sol koja je izgubila moć da spriječava trulež, ako si zatajio u svojoj zadaći da budeš sol u svojoj okolini, moraš biti svjetlo svijeta, učitelj, vodič, žar. Moraš biti i živo življeno evanđelje. Kako je veliko tvoje svjetlo u tebi? Jesi li ti samo tama i slijep? Jesi li u stanju druge zapaliti? Kako ćeš postati žar koja druge raspaljuje? Je li tvoja krivica što si pepeo pod kojim žar jedva tinja? Zašto ne možeš biti vodič i učitelj za druge? Da li premalo znaš? Zar nisi proučavao riječ Božiju? Zar se svjetlo u tebi samome još nije pojavilo? Zar nemaš vremena za Gospodara svoga vremena? Kršćani moraju biti grad visoko gore na brijegu svijeta. Svi izvan tog grada moraju osjećati čežnju za onu unutarnju zajednicu tamo gore, za sigurnost i sreću onoga grada. Osjećaju li drugi čežnju da postanu pravi kršćani dok tebe gledaju? Zapažaju li drugi da si ti siguran i uronjen u Boga? Dobiva li današnji svijet koji živi u strahu čežnju za tvojom sigurnošću u Boga? Osjećaju li ljudi da ti imaš radosniji i bolji život nego oni ostali
izvan grada. Da li u dnu tvoga srca živi radost za kojom čeznu ljudi na polju? Gospodine, daruj mi svoje svjetlo. Gospodine, daj da gorim od želje za tobom. Gospodine, budi moja domovina i moj grad. Gospodine, udijeli mi hrabrost. Gospodine, daj mi snage da živim tvojim životom.